Poštovani gledatelji, dobar dan. Dobrodošli u još jednu emisiju Celebrity Makeover by Abeceda Ljepote. Moje ime je Draženka, urednica sam emisije, a nalazim se danas u strogom centru grada Zagreba, u Martićevoj ulici ispred još jedne trgovine Kik. Sa mnom je danas mlada glumica, poznata svaki dan, gledate na TV ekranima, Mirna Mihelčić. Mirna, dobro mi došla. Dobrodošla. Hvala na pozivu. Kako si? Čula sam da si radno, da si upravo došla s premijere. Pa u stvari sutra je kao premijera, sad radimo probe, evo da, upravo s probe iz kazališta. Danas je bila proba, da. Je, ajde. Danas je proba. Odlično. Tamo si hvatila malo vremena da idemo isprobati što ima novoga. Nas žene zanimaju modni trendovi, doći će ljepše vrijeme. Tako možemo je pogledati? Naravno. Ajmo. Mirna, dovela sam te ovdje u Martićevu iz još jednog razloga. A to je da je ovo novi koncept prodavaonica Kika i novi koncept cijelih polica što imaju. Ali evo ovdje nas je odmah na vratima dočekala ova prekrasna dekoracija za Uskrs. Mm-hmm. Veseliš se Uskrsu? Da, jako volim blagdane. Bilo kakve, bilo odlično. Koje volim da ukrašavati kuću. U Kiku su fantastične cijene. Gle ovog. Joj, par, ima i s plavom bojom, da. Da, baš odlično. Lijepom. Odlično. Voliš takve vedre boje? Pa da, volim. Volim i boje i jako su mi fini materijale tu kod njih. Da. Jako su im dobre materijale. Jako odlično. Lijepa boja i ja će volim plavu. Baš super. Odlično. Hoćemo to probati? Može. Ova ti se kombinacija najviše sviđa. Ova mi je najbolja, da. Odlično, prekrasno ti stoji. Hvala. Sve ti stoje topalo, ova ti je baš nešto. Hvala. Ali imam još nešto za tebe. Mm-hmm. Možda neki nakit, malo neke naužnice ili nešto. Može. Narukvica. Ajmo vidjet. Ajmo. Draga Mirna, spremna si za uživanje u ovim proljetnim danima s novim outfitom. Da, evo. Vjerujem da će i naši gledatelji biti isto tako oduševljeni izborom u Kiku. Vidimo se u idućoj emisiji. Čenja! Dragi gledatelji, dobrodošli u još jednu emisiju Celebrity Makeover by Abeceda Ljepote. Ovo je posebna emisija. Sve ovo što smo dugo najavljivali, konačno se nalazimo ovdje na Festivalu estetike u hotelu Dubrovnik. Imamo zaista puno zanimljivih radionica, puno izlagača i još puno toga. Neću vas puno zamarati, idemo vidjeti što se ovdje događa. Dragi gledatelji Celebrity Makeovera, imam čast na Festivalu estetike predstaviti vam jednu našu glazbenu divu, zaista jednu od najvećih, Zdenku Kovačiček. Draga Zdenka, dobro nam došla.
Drago mi je da si nam došla na Festival estetike. Bila si nam i u Celebrity Makeover emisiji više puta. Nadam se da ti je tu bilo lijepo. Danas si nam držala predavanje. Bila si jedna od panelistica na temu Žena zvijezda poduzetnica. Pa reci nam nešto o tome. Pa evo, moram reći da sam počašćena što ste baš mene pozvali. Rado sam se odazvala jer nekako mislim da ipak sada na, mogu čak reći, na kraju karijere, to je možda moja posljednja faza. Ja sam prolazila kroz nekoliko faza. Od najranije mladosti jer sam počela sa 5 godina sa odlukom da budem na sceni, pa nastavila sa 13 profesionalno. Tako se to nekako u mom životu sve posložilo. Pa kasnije povratak iz inozemstva, pa solistička karijera, pa faze odlučivanja da li ću pjevat jazz, da li ću pjevat pop, rock, festivalske faze. Zapravo sve se to događalo nekako instinktivno. Ne bih rekla automatski, ali život se nekako sam posložio. Možda čak tu ima neke sudbinske veze sa tim što ti se u životu događa, bez obzira koliko ti želio ili se trudio da si sam usmjeriš život, ipak tu postoji neka sudbina. Pa evo, meni se tako sudbinski moj život posložio da ja danas imam iskustvo, imam stabilnost i mogu reći da sam zadovoljna sa svim onim što se dogodilo i onim što se sad u mom životu događa. Mogu biti potpuno zadovoljna. Preusmjeravanja nema više, što je bilo, bilo je. I ne bi ništa mijenjala. Zapravo i nemoguće, jer se to već dogodilo i prošlo je. Ali kad gledam unatrag na svoj život, dobre stvari su se dogodile. Možda ne u pravo vrijeme, ali kako sam sve u životu radila, sa velikim zadovoljstvom, velikom ljubavi prema onome što radim i čime se bavim, a to je glazba, scena, samo umjetnost. Sve se dogodilo vjerojatno u ono pravo vrijeme kad se moralo dogoditi. Ipak je došlo na neku naplatu, to mislim u pozitivnom smislu, poslije puno godina, ali ipak je sve došlo na svoje mjesto. Hvala vam na prekrasnim riječima koje ste rekli sad i koje ste rekli na našem panelu. Ne mogu ne zamijetiti vaš prekrasan šešir. O čemu se točno radi? I taj šešir ima priču koji cijeli vaš život, je li tako? Da, lijepo ste to rekli. To je beretka koju je kreirala Staša Čimbur. Velika umjetnica kad su u pitanju pokrivala za glavu, kad su u pitanju ti razni stylinzi. Pa evo, nekako kroz moju karijeru nikad nisam bila sklona pretjerivanju nekakvom estetskom, vanjskom izgledu, stylinzima, imidžu. Međutim, prvenstveno mi je bila glazba najvažnija. Međutim, mislim da je ipak došlo vrijeme, današnje vrijeme, vizualiziranja glazbe. Danas postoje spotovi. Pjevanje nije u prvom planu, naravno, za mene i dalje uvijek je najvažnija glazba, pjesma. Ali ta pjesma se vizualizirala. Ja moram snimiti spot da bi pjesma došla do publike. I naravno, tu mi je priskočila moja prijateljica Staša i savjetovala mi je da ipak u tim spotovima, u tom vizualiziranju stavim nešto na glavu. I mislim da je bila u pravu, jer ovi moji posljednji spotovi su jako dobri i meni se sviđaju, a naravno došli su na pred publiku koja je oduševljena. Tako da sam evo u posljednjim spotovima imala na glavi prekrasne šešire Staše Čimbur i kad se gledam, jako sam zadovoljna. A publika kaže, gle, pa ti si se promijenila, ti si
promijenila svoj stav prema svom nastupu. I drago mi je, jer u našem poslu, u glazbenoj umjetnosti, koja je danas, evo što, kao što kažem, vizualizirana, važna je ta promjena da te publika vidi u nekom novom svjetlu, u novom izgledu i automatski će prihvatiti i te nove pjesme koje su kod mene uvijek nove. Ja uvijek idem dalje, nikad ne stojim, nikad ne... I to što se dogodilo da su mi pjesme došle pred publiku posle 40 godina, za mene su to ipak moje bivše pjesme. Ja idem dalje i radim nove pjesme. Tako da mi je taj savjet od Staše puno pomogao da se promijenim, da donesem nešto novo, da me publika i dalje gleda, sluša i da se moja karijera produžila na neki način. I to mi je posebno drago i ja mislim da ću tako i nastaviti. Draga Zdenka, recite mi koje veze imate sa Karlom Lagerfeldom? Tu moju suradnju sa Karlom Lagerfeldom smatram vrhuncem nekakvog mog postojanja na sceni. Iako nikad u životu prije, to je tek sad došlo da se ja nešto mijenjam, svoj imidž, svoj izgled, nisam patila od toga da predstavljam svoju glazbu vizualno i da tražim neke ekscentrične izglede, imidže, stiliste da tražim. Međutim, to se vjerojatno dogodilo isto tako, kao što sam rekla već, vjerujem u tu neku sudbinu. Posložilo mi se da smo pjesmu, snimku napravili davne 76. sa Igorom Savinom, kad je on nešto pokušavao, tražio neke nove načine snimanja, snimke. Tada se pojavila elektronska glazba koju smo mi, evo, na ovim prostorima vjerojatno započeli prvi. To je bilo davne 76. Pjesma se pojavila na mom prvom albumu, nije bila zapažena jer nije bilo razloga, jer se to tek krenulo stvarati u cijelom svijetu, ta elektronika. Ali nakon 40 godina pojavila se jedna kompilacija u Croatia Recordsu gdje su te neke snimke iz tog vremena i kako se to dogodilo da to čuje agent Karla Lagerfelda, da me nazove, da pita za moju dozvolu, da se moja snimka pojavi kao podloga na njegovoj posljednjoj, nažalost, i najboljoj modnoj reviji 2017. Mislim, meni je i dan danas to velika zagonetka, kako je on došao do toga. Ali kako sam rekla, to je, eto, to se nešto sudbinski posložilo. I pjesma je postala kao podloga na toj reviji. Kad on izlazi na scenu, za mene najveći car svih modnih kreatora, ostaće, bio je i ostaće. On izlazi na scenu, čuje se moj glas. Za mene najveće postignuće, moje sreća, zadovoljstvo, i to ću pamtiti kao vrh moje karijere. Karl Lagerfeld je prije 4 godine otišao. Ali evo, ove godine će u Grand Palais u Parizu biti vjerojatno i čitavu godinu, ali ta glavna revija godišnja biti će posvećena Karlu, velikom Karlu Lagerfeldu. I za kraj recite nam kako vam se sviđa na Festivalu estetike ovdje u hotelu Dubrovnik. Lijepo je na Festivalu estetike. Mislim da je to osmišljeno vrlo profesionalno, vrlo ozbiljno. Tu se može naći sve što vas zanima što se tiče estetske i kirurgije i njege. I ja sam našla također neke stvari. Naravno da ću pratiti i u buduće i preporučam svima koje to zanima, a mislim da svaku ženu treba to jako zanimati, jer dođeš u neke godine kad samoj sebi nisi više
dovoljno lijep, interesantan i kad ćeš tu naći sve ono čime ćeš popraviti taj stav svoj i promijeniti i dovesti se možda u neku situaciju, neko stanje kad ćeš opet biti sa sobom zadovoljan, kad se pogledaš u ogledalo. A najvažnije od svega je da žena bude sama sebi lijepa i sama sa sobom zadovoljna i tek onda ćeš zračiti ljepotu. Jer prava ljepota ipak dolazi iznutra. I kad ćeš svojoj okolini biti nov, interesantan, lijep, lijepa i naravno to je najvažnije. Ta spoj tvoje ljepote i tvoje okoline, a šta nam drugo treba nego to zadovoljstvo. Draga Zdenka, hvala puno na misaonim riječima i na vašem iskustvu. Svaki put kad se vidim s vama puno toga naučim, a sigurno i naša publika. Hvala vam. Hvala i vama. Drago mi je što sam bila eto korisna. Ne samo u glazbenom smislu, nego i u nekim savjetima ženskim. Jer mislim da sam sad u najzrelijoj fazi i drago mi je kad mogu prenijeti te neke savjete i te neke svoje, ne samo savjete, svako mora imati nekakav stav prema samom sebi i upoznati samog sebe najbolje. I mislim da tu ipak mogu biti korisna mlađoj generaciji, ženama, naravno. I šaljem veliki pozdrav. Računajte na mene. S nama je danas i Vladimira Ciber, Vlatka. Draga Vlatka, tvoj nakit vidjela sam da nosi jako puno žena danas ovdje na Festivalu estetike. O čemu se točno radi? Pa to mi je jako drago da nosi puno žena. Doduše, ima već 5 godina od toga kako se ja bavim izradom nakita, već je neko vrijeme iza mene. Radi se o nakitu kojem je u stvari baza guma i kaučuk. Radi se o tome da je to jako lagan materijal, zato žene to toliko vole, ništa ne tiska, a može se kombinirati sa doslovno svime s čime se da kombinirati, od drva, metala, plastike, aluminija, aluminijske žice, dakle nema šta nema, mogućnosti su nebrojene. Ne? Možda je to razlog da žene to toliko vole jer stvarno ima, ja nemam dvije iste ogrlice, dakle sve su unikati, različite su i svako po nešto nađe za sebe. I u našoj emisiji Celebrity Makeover puno zvijezda je dobilo na poklon baš tvoj nakit. Da, što me izrazito veseli, stvarno mi je bila čast biti sponsor na 7. festivalu estetike Abeceda ljepote. I eto, zahvaljujem svima i zvijezdama što im se sviđa moj nakit i baš mi je drago da ga nose. Nadam se da će tako biti i u buduće. I reci nam, gdje možemo pronaći tvoj nakit? Znači ovako, moj dućan galerija je u Svetom Martinu u hotelu Terme Sveti Martin. A inače u Zagrebu možete sad po novom naći na Rudešu kod gospođe Sanele u Botunu. Odlično, hvala ti puno. Hvala vama. Na Festivalu estetike s nama je i Barbara Posavec-Žalac, vlasnica Posavec vina, je li tako? Tako je, zajedno s obitelji bavimo se proizvodnjom grožđa i vina. I eto, mislim to je zapravo, još su prabaka i pradjed počeli, a mi smo nastavili tu neku tradiciju, dosta toga izmijenjali, prilagodili i tržištu i sebi, svojim željama i potrebama, malo modernizirali i eto, idemo dalje. Vidjet ćemo kamo će nas ta naša iznati želja i ideje odvesti. Bili ste pokrovitelj Festivala estetike, koja vina smo pili? Pili ste Pinot Bijeli, Pinot Sivi, Berbe 2019. To su vina koja smo prije 4 godine slali na internacionalnu izložbu, zapravo ocjenjivanje, International Wine Challenge, i dobili smo broncu i to je jako bilo za nas veliko postignuće. Inače smo stalno tu kod nas na vinima kontinentalne Hrvatske, isto redovno dobivamo medalje, ali ovo je ipak još nešto više razina iznad, tako da tu smo baš bili jako veseli. I recite mi, gdje se mogu nabaviti vaša vina? Evo, uvijek su kod nas doma, znači to nam je neka glavna naša, neki put, znači u Zelini. Tako je, tu većinom naši kupci dolaze kod nas kad se radi o manjim količinama, a u slučaju da su neke, znači velike količine, onda sami obavljamo dostavu. Hvala ti puno. Hvala vama. Dragi gledatelji, nalazimo se na štandu Biorefleksa i imamo PMU certificiranu majstoricu i edukatoricu Jasminu Puškar-Kutleša. Jasmina, dobar dan. Dobar dan.
Jasmina, ja sam kod tebe isto radila eyeliner i jako sam zadovoljna. Ti si zastupnica za permanent make-up i edukatorica. O čemu se točno radi? Pa zapravo zastupnica je Antonija Biorefleks, a ja sam njihov edukator. Radi se o permanentu, jednom skandinavskom brendu koji je, evo, mogli bismo reći, novi u Hrvatskoj, unazad negdje 2 godine, a prije toga su 25 godina na tržištu, američkom, što europskom, što azijskom. Tako da nisu novi. Sve kvalitete od ovog permanenta zapravo ne bih mogla nabrojati u ovako kratkom roku, ali ovoga bih mogla reći da je ono osnovno, da su svi certifikati, da je veganski, da je, znači, ono što je bitno za naše europsko tržište, da imaju certifikate od Europske unije, odobrene sve pravilnicima i tim zakonima koji sad podlježu svi pigmenti PMO-a. Što sve možemo napraviti sa ovim pigmentom? Pa sa ovim pigmentima zapravo možemo napraviti, ovo je sad jedna mala kutijica koja je čisto ovoga, jedan tu predložak, unutra se ne nalazi ništa, ali imamo preko 50 boja, pigmenata, znači, koji pokrivaju usne, oči, obrve, areole, znači ožiljke možemo rješavati, strije, sve ono što zapravo spada pod permanent. Između ostalog, ja sam edukator za taj permanent, tako da ovoga, za taj brand koji je novi u Hrvatskoj, tako da može se naučiti ko želi otvoriti nekakvo novo zanimanje, neko novo poglavlje u svome stvaralačkom svijetu, kozmetičkom, estetskom, može se javiti pa ćemo riješiti. I za kraj jedna motivacijska priča. Ispričaj nam ukratko svoju životnu priču, kako si došla do edukatorice. Ajme, kako si me ulovila. Ovoga, zapravo, evo sad su bile djevojke koje poznajem jako dugo i koje su u kozmetičkom svijetu, koje su nekad uređivale mene i koje znaju da sam ja jedna osoba koja je tek u nekom po odmakloj dobi krenula u nekakav svijet kozmetike i svijet uljepšavanja, ne u smislu sebe, to sam uvijek bila cijeli svoj život i to me je dovelo u tom smjeru, ali evo, pred nekih 7-8 godina, više ni ne brojim godine lete, ovoga, sam pokrenula ovaj posao jer sam ostala bez posla i ljepota je bila nešto što me je mamilo, ljepota je bila nešto što je bilo moj san, zapravo uređivanje, dotjerivanje, i ja sam uspjela taj san realizirati i zapravo moram priznati da živim svoj san. Evo, otvorila sam svoj salon, učim, radim, educiram sebe, educiram druge i sretna sam i zadovoljna. Draga Jasmina, hvala ti na sudjelovanju na Festivalu estetike. Hvala vama. Dragi gledatelji, s nama je i Helena Fiorović, vlasnica Linee, koja je dala i neke kupone u Celebrity Makeoveru, jel tako, u glavnom finalu kad smo imali božićnu emisiju. Jako se zanimljiva žena, ispriča nam nešto malo o sebi. Dobar dan svima, hvala na pozivu. Ja sam, dakle, vlasnica salona za oblikovanje tijela Linea Snela. Mi od Milja svi zovemo Linea, koja je jučer slavila 8. rođendan. I jako sam ponosna na sve to. Dakle, tu dolaze žene oblikovati svoje tijelo u termoslimovima, to su izolirane komore i njihovo vježbanje je zaista jednostavno, 2 puta tjedno po 20 minuta. Gdje se nalazi Linea? Linea Snela u Hrvatskoj, odnosno u Zagrebu, posluje na 2 lokacije, međutim, baš moj centar kojeg ja vodim i koji je moj je u Prečkom, Petrovaradinska broj 5. Hvala ti puno i svakako, dragi gledatelji, posjetite Linea Snelu. Dragi gledatelji, bila je ovo još jedna emisija Celebrity Makeover by Abeceda ljepote. Zaista posebna, konačno smo došli na festival. Nadam se da smo vam bili zanimljivi. Gledamo se i sljedeći četvrtak na Z1 televiziji, a do tada,